Evo, ja bih vam samo objavio kako smo na upravo održanim sjednicama kako predsjedništva gradskog odbora HDZ grada Zagreba, tako i na gradskom odboru HDZ grada Zagreba, jednoglasno za našeg kandidata za gradonačelnika grada Zagreba izabrali gospodina Davora Filipovića. Gospodin Filipović inače izvanredni profesor na Ekonomskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, tajnik je gradskog odbora, zastupnik je u gradskoj skupštini, jedan od najaktivnijih zastupnika u ovome sazivu, član je nekoliko skupštinskih odbora, a predsjednik odbora za financije. Osim toga također je predsjednik našeg stručnog odbora za financije pri zagrebačkom HDZ-u i predsjednik nadzornog odbora Šuma. Smatramo da se radi o osobi koja može i koja će pobijediti na izborima koji slijede. Gospodine Filipović, Davore, dragi izvolite. Hvala ti lijepa, dragi Mislave. Poštovani predstavnici medija, sve vas lijepo pozdravljam. Iznimna mi je čast biti kandidat za gradonačelnika grada Zagreba u ime državotvorne, pobjedničke i najjače stranke u našoj domovini, Hrvatske demokratske zajednice. Jedna stara poslovica kaže, kada se gleda unazad, sve se dobro vidi. Kad pogledate unazad 4 godine, možete vidjeti rekonstrukciju remetinečkog rotora koji je financiran s 320 milijuna kuna bespovratnih sredstava. 44 nova autobusa Zeta koji su financirani sa 100 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Potpisan ugovor za rekonstrukciju više od 8 km tramvajske pruge koji će biti financiran sa 206 milijuna kuna bespovratnih sredstava. 22 milijuna kuna bespovratnih sredstava za projektno-tehničku dokumentaciju za nacionalnu dječju bolnicu. Mogu nastaviti i dalje. Svi ovi projekti koje sam spomenuo su realizirani ili će biti realizirani na inicijativu Hrvatske demokratske zajednice i rezultat su sinergijskog djelovanja Vlade Republike Hrvatske na čelu s premijerom Plenkovićem i gradskog HDZ-a. Da nije bilo HDZ-a u gradu Zagrebu, u protekle 4 godine naši sugrađani u Brezovici bi imali kompostanu. U Podsusedu bi imali reciklažno dvorište za građevinski otpad, a imali bi i GUP grada Zagreba koji ne odgovara razvojnim potrebama našeg grada. Prošle godine, 22. ožujka, nažalost, pogodio nas je razorni potres koji će zauvijek ostati u sjećanju svih nas. 10 sekundi potresa za posljedicu će imati 10 godina. U tom kontekstu Vlada Republike Hrvatske u snažan angažman premijera Plenkovića osigurala je 683 milijuna eura bespovratnih sredstava kako bi krenuli u obnovu grada. U proteklom razdoblju naš grad potreslo je i neodgovorno upravljanje gradskim financijama i gradskom imovinom koje je rezultiralo sa više od 1.300.000.000 kuna manjka u našem proračunu, te je iznos dospjelih a neplaćenih potraživanja u jednom trenutku prešao 750 milijuna kuna. U takvoj situaciji pozivam sve naše sugrađane da nam daju potporu za uspješnu obnovu grada Zagreba, za radikalan zaokret upravljanju gradskim financijama, za transparentno vođenje gradskih financija gdje će svaki trošak, svaka kuna biti objavljena na internetu, da će građani znati kako se novci troše, te da zajedno, uvažavajući kulturne, obrazovne, socijalne i zdravstvene potrebe našeg grada, kreiramo grad koji će biti na ponos svima nama. Hvala lijepo. Prije svega čestitam Davoru Filipoviću, našem kandidatu za gradonačelnika grada Zagreba, predsjedniku gradske organizacije i svim članicama i članovima HDZ-a na izboru ovako kvalitetnog kandidata koji je, kao što vidite, upoznat temeljito sa svim politikama, svim problemima, svim otvorenim pitanjima i izazovima koji su pred glavnim hrvatskim gradom. Svojim angažmanom u gradskoj skupštini u protekle 4 godine vrlo se kvalitetno pozicionirao, prepoznat je, razumije se u sve one teme koje su bitne za budućnost Zagrepčanki i Zagrepčana, a ujedno svojom akademskom karijerom jamči da će dati izuzetan doprinos razvoju grada. Ono što me posebno veseli kod njega je razina ambicije, motivacije, želje da zajedno sa svim Zagrepčanima i Zagrepčankama, isto tako članicama i članovima HDZ-a, pruži dodanu vrijednost gradu i omogući rješenja za sve izazove pred kojima se nalazimo, a to je prije svega proces obnove i financijska konsolidacija grada. Zahvaljujem i predsjedniku gradske organizacije, Mislavu Hermanu, te svima koji su
danas konsenzualno i aklamacijom potvrdili ovu kandidaturu. U tom pogledu imat će potporu snažnu svih sastavnica Hrvatske demokratske zajednice, što naravno uključuje i vodstvo stranke i vladu Republike Hrvatske.